U trenutku dok ovo gledate, iza mojih leđa već se nalazi improvizirani kružni tok kao privremena regulacija prometa ovdje na križanju Europske avenije i Trpimirove ulice. Sve to u sklopu velikih infrastrukturnih radova na modernizaciji tramvajske mreže u gradu Osijeku. To je samo jedna od tema koje su obilježile tjedan u gradu Osijeku, a više o svemu doznajte u novom izdanju emisije Osijek Info. Točno u podne na križanju Trpimirove i Europske avenije započele su pripreme za ono što će uslijediti u večernjim satima. U 21 sat krenuti sa postavljanjem signalizacije za preregulaciju prometa na ovom raskrižju. To je zapravo najistočnija točka modernizacije tramvajske infrastrukture grada Osijeka, našeg velikog projekta od preko 38 miliona eura na koji smo evo sada došli. I kao što sam rekao, znači danas u 21 do predvidivo 2 sata iza ponoći će biti napravljena nova signalizacija i nova preregulacija prometa na ovom raskrižju. Kako se radi o sjecištu gradske i državne prometnice, GPP u iznalaženju privremenog prometnog rješenja imao pomoć Hrvatskih cesta. Jedno rješenje gdje će u svakom trenutku biti omogućen nesmetan promet u svim smjerovima. Znači ovdje će se iscrtati večeras jedan improvizirani kružni tok koji će zapravo voditi vas u smjerovima kao i do sada, ali po principu kružnog toka. I pravila koje vrijede u klasičnom kružnom toku će vrijediti i u ovom našem kružnom toku. Naravno, to će sve biti označeno i znakovima, tako da evo apeliram sve korisnike, znači ovog raskrižja sutra, znači sve vozače, da pripaze ujutro malo na tu novu signalizaciju i da zapravo ulaskom u kružni tok prihvate pravila kretanja po kružnom toku kao i svakom drugom kružnom toku. Radovi bi, ako vremenske prilike dopuste, trebali biti dovršeni do 4. travnja. Križanje Trpimirove i Avenije ujedno je i najistočnija točka zahvaćena projektom modernizacije tramvajske infrastrukture u gradu Osijeku. Na zapadu najzahtjevnije ostaje križanje Štrosmerove i Kanižlićeve. Završetkom školske godine i prelaskom, znači, na ljetni vozni red planiramo otvoriti upravo to raskrižje, znači i tu dionicu s kojom bi u principu i završili onda sam proces modernizacije. Što se tiče te dionice, mi ćemo već od ponedjeljka, znači mi cijelo vrijeme kad pričamo o modernizaciji ne pričamo samo o izmjeni, kako se zove, željezničke, to je tramvajske infrastrukture, znači nego tu ima i dodatnih radova sami, znači i kontaktne mreže i kablovske mreže, tako da ćemo na području Štrosmajerove već od ponedjeljka 12. znači krenuti sa postavljanjem stupova, prvih 40 od 140 predviđeno, tako da eto radimo intenzivno i na tome. A u tijeku su i radovi na ispravljačkoj stanici Gornji grad, nakon čega slijedi izgradnja potpuno nove ispravljačke stanice u Redfali. Radimo u skladu sa mogućnostima, znači vremenskim uvjetima. Ja vjerujem da smo intenzivirali radove, kao što vidite i vi, znači radi se na više lokacija. Da, ja bih svakako napomenuo isto tako, možda mimo ovoga radimo i počeli smo raditi intenzivno na tramvajskim stajalištima, kojih u projektu ima 23. Trenutno se radi na 5 lokacija, koja isto su, kažem, kao dio projekta. Što donosi? Znači donosi nam u budućnosti najmoderniju tramvajsku infrastrukturu u Republici Hrvatskoj, ja bih rekao u ovom dijelu Europe, i jedan dobar preduvjet za ono što nam slijedi iduće godine, a to je dolazak novih tramvaja koje očekujemo početkom iduće godine. A sve bi jednoga dana trebalo kulminirati povezivanje Bikara i Zelenog polja tramvajskom prugom te izgradnjom nove remize na istočnom ulazu u Osijek. Aplikacija Moj vodovod prva je takva u Hrvatskoj. U proteklih gotovo 6 godina njome se služilo čak 6.500 korisnika, a gotovo sve usluge pruža na jednome mjestu u svega nekoliko klikova. Kao što su vidljivost potrošnje, znači stanje plaćanja njihovih računa, imali su mogućnost samo očitača, ali ono što je bilo bitno, jel tako, mogli su platiti račune bez naknade. A sada je došlo vrijeme za nadogradnju i redizajn. Svi dosadašnji korisnici aplikacije Moj vodovod već su dobili obavijest o potrebi ažuriranja, a nadograđena verzija od jučer je u uporabi. Putem iste već je plaćeno 60 računa. Na početnoj stranici našim korisnici ono što odmah vide status dugovanja. Pored toga njima se odmah pokaže i prečac za plaćanje. Samim klikom na to plaćanje oni mogu izvršiti plaćanje dugovanja. Zatim ono što je vidljivo je datum zadnjeg očitanja.
Također, status opcije samoočitača. Ova opcija samoočitača je zanimljiva onim korisnicima koji žive u kućanstvu. To omogućuje našim korisnicima da oni od 20. pa do kraja mjeseca sami mogu očitati svoj vodomjer. Kada oni to naprave, oni to aktiviraju, to je nama vidljivo u našem sustavu i na taj način se njihov vodomjer smatra očitanim. Pod opcijom računi imate pregled i mogućnosti skidanja PDF verzija računa, znači ukoliko ima potrebe, taj isti račun se može naknadno i isprintati. Više mogućnosti plaćanja dugovanja bez naknade. Znači, ovo je posebno zanimljivo korisnicima sa više nekretnina. Znači, u slučaju da korisnik posjeduje nekoliko nekretnina, on ima mogućnosti platiti račun sa sve nekretnine jednim klikom zajedno. Ima mogućnost platiti svaku nekretninu posebno ili ima mogućnost, ako mu danas odgovara, da plati jedan račun, a neki drugi put da plati sve ostale račune. I ono što je bitno napomenuti da posrednik u plaćanju nam je VSPay, s kojim smo dogovorili mogućnost spremanja podataka o kartici korisnika za lakše i brže buduće plaćanje. Sljedeća opcija su nam izvještaji, gdje korisnici putem grafičkog prikaza imaju mogućnost pratiti potrošnju na svojim vodomjerima unutar jedne kalendarske godine. Osim toga, imamo i opciju obavijesti, gdje našim korisnicima planiramo slati personalizirane obavijesti, odnosno personalizirane informacije. Novosti poboljšanja u odnosu na staru aplikaciju. Znači, prije svega to se odnosi na da pod istim registracijom moguće imati više korisničkih šifri, znači sa istim OIB-om, različite mogućnosti plaćanja kao što sam već bio spominjao, također spremanje podataka o kartici za brže i buduće lakše plaćanje, znači VSPay, ali isto tako i ovo što sam bio spomenuo, personalizirane obavijesti. Po tim personaliziranim obavijestima tu prije svega mislimo na one obavijesti koje planiramo slati našim korisnicima ukoliko vodovod bude provodio nekakve planirane aktivnosti, nekakve radove na nekakvom području. Znači, primjer smo ovdje naveli jedno naselje Petrove Gore. Ako budemo planirali provoditi radove u koje će obuhvatiti nekako razdoblje od nekoliko sati zatvaranja vode, u ovom slučaju svim korisnicima koji žive na Petrovoj Gori poslaćemo putem naše aplikacije obavijest, gdje će oni dobiti obavijest da će u tom i tom periodu biti eventualno imati onemogućenu isporuku pitke vode. Plaćanje računa, očitanje vodomjera, ali i prijava kvara. Prijava kvara je nešto što je dodatno na ovoj aplikaciji. Znači, ovo je mogućnost da naši korisnici mogu prijaviti na svojoj mjestu potrošnje ili ukoliko su negdje u prolazu i uočili su nekakav kvar, mogu proizvoljno upisati adresu uz mogućnost dodavanja slike. Samim time, znači, korisnici kada vide nekakav kvar, mogu taj kvar uslikati, nekako izviranje vode, poslati taj kvar u našu aplikaciju. Ta prijava se generira automatski e-mailom dežurnoj službi vodovoda Osijeka, koja je dežurna od 0 do 24. Po zaprimanju te prijave naši djelatnici izlaze i uklanjaju taj kvar što je brže moguće. Aplikaciju Moj vodovod možete besplatno preuzeti na Google Playu ili Apple Storeu, a desktop verziju na također redizajniranoj web stranici Osječkog vodovoda. Ovdje se oni mogu upoznati od općenitih stvari što se tiče o vodovodu, također mogu saznati o svim aktualnim projektima koje tvrtka Vodovod provodi, u kojoj su fazi ti projekti, o vrijednosti tih projekata, o planiranim budućim projektima. Isto tako mogu provjeriti
provjeriti eventualne natječaje, oglase koje tvrtka Vodovod provodi. Aplikacija Moj Vodovod u budućnosti bi trebala biti tek jedan od modula sveobuhvatne aplikacije grada Osijeka, koja će na jednome mjestu omogućiti dobivanje i plaćanje usluga za sva poduzeća u gradskom sustavu. Od 0 do 24 sata, svih 365 dana u godini i tako svih proteklih 19 godina korištenja jedinstvenog broja 112 u Republici Hrvatskoj. U nacionalni sustav ravnateljstva civilne zaštite uklopljen je i područni ured civilne zaštite Osijek. Građani i posjetitelji Hrvatske očito su prepoznali značaj broja 112 budući da se iz godine u godinu povećava postotak zaprimljenih korisnih dojava. 19. godišnjica, 19. rođendan jedinstvenog broja 112 koji je, evo, kako smo mogli i čuti po istraživanju Europske komisije u našoj državi, dakle na području Republike Hrvatske, zastupljen 89% građana se izjasnilo da bi u slučaju opasnosti ili nepogode pozvalo broj 112. To je visoko iznad prosjeka Europske unije koji je 74%, dakle na području Europske unije. Što nam to govori? Govori nam da naši sugrađani imaju veliko povjerenje u jedinstveni broj 112, odnosno u sustav civilne zaštite i ravnateljstvo civilne zaštite i da to na neki način pruža veliku, veliku sigurnost našim sugrađanima. 2023. godina bila je jedna od najizazovnijih i najzahtjevnijih u sigurnosnom smislu, počev od poplava preko najvećeg otvorenog požara do afričke svinjske kuge. Želim prije svega čestitati i zahvaliti svim pripadnicama i pripadnicima sustava civilne zaštite. Dakle, kad govorimo o svim žurnim službama, jer mislim da njihovo koordinirano djelovanje je iznimno važno. Kao što ste rekli, to se pokazalo, evo, unazad godinu dana imali smo na području našeg grada nekoliko nepogoda, možda ono najupečatljivije i ne tako davno, veliki požar u pogonu tvrtke Drava International u Osijeku, gdje se pokazala zapravo važnost te koordinirane akcije svih žurnih službi. Tijekom prošle godine 2023. Centar 112 u Osijeku ostvario je oko 75.000 poziva zaprimljenih od strane građana. Sam centar je prema žurnim službama uputio još 45.000 poziva, što je sve ukupno oko nekih 4.000 sati vođenih razgovora. Broj događaja iz tih poziva je oko 35.000. Najviše se odnosi na medicinske događaje, sigurnosne događaje, onda složene događaje, znači gdje su morale intervenirati dvije ili više službi. Uz to, zabilježeno je oko 1200 intervencija vatrogasaca. U područnom uredu civilne zaštite Osijek zaposleno je 20 stručno obučenih djelatnika, raspoređenih u 5 dežurnih smjena, koji su osposobljeni primiti i pozive na stranim jezicima. Imali smo oko 1000 poziva sa mobilnih mreža koje nisu registrirane u Republici Hrvatskoj, znači to su bili strani državljani. Od tih 1000 poziva 10% je bilo isključivo na stranom jeziku gdje nismo mogli komunikaciju ostvariti na hrvatskom. To su prije svega bili engleski, mađarski, češki i slovački. Isto tako u sustavu 112 imamo prevoditelje još za njemački i talijanski, što nam je vrlo bitno kao turističkoj zemlji. Na sreću, smanjuje se i broj zlonamjernih poziva na broj 112 koji samo ometaju ili usporavaju efikasnost rada žurnih službi, a takvih je poziva u 2023. bilo tek 70-ak. U puno skromnijem izdanju no što smo naviknuli prethodnih godina, dani poslova Hrvatskog zavoda za zapošljavanje održani su nakon Virovitice i Bjelovara i u Osijeku. 20-ak poslodavaca, što smora, što domaćih, stajali su nekoliko sati na raspolaganju osobama zainteresiranim za uglavnom sezonski posao, iako većina njih ne isključuje ni mogućnost statusa stalnog sezonca. Trenutno tražimo samo konobare i personal za domaćinstvo i to za samu špicu turističke sezone. Mi smo hotel koji radi tijekom cijele godine, tako
tako da imamo svoj stalni tim, ali uvijek imamo neke izazove u periodu od 5. mjeseca do 10. mjeseca. Trenutno govorimo o radnicima za koje bismo bili samo u mogućnosti ponuditi sezonski posao sa uredno sređenim smještajem, prehranom, sa mogućnošću produženja rada tijekom cijele godine, a same uvjete plaće ovisi naravno o iskustvu svakog kandidata. Nadamo se da ćemo pokriti što više ovoga u svim odjelima, znači i domaćinstvo i F&B. Voljeli bi da uspijemo naći naše ljude i da ovu našu regiju što više zaposlimo. Eto, optimisti smo pa ćemo vidjeti. Oslanjate se inače na sezonsku radnu snagu, pretpostavljam? Da, da, mada jako često radimo i sa ovom, zapošljavamo i stalne sezonce, to nam je. Svi su nam hoteli sezonski, tako da ono. Iako je prevladavala hotelijerska branša, bilo je tu ponešto i za one vedra duha spremne dane provoditi uz zabavu i smijeh. Samo dobra volja. Dobra volja i dobra volja. Što ga očekuje od posla? Veselje, uspjeh i zabava. I dobra plaća. Kako se kreću plaće, evo kad se već spomenuo? Pa 1100 eura pa na više. Ovisno o znanjima, vještinama, raspoloživosti, eto, stranim jezicima. Koji god posao poželjeli raditi, veliki su izgledi da će ga građani spremni raditi u sezoni i pronaći. Okvirni brojevi se kreću između 50 i 60 tisuća radnika za sezonsko zapošljavanje. Tu su pokrivene ne samo ugostiteljstvo, ali tu je i graditeljstvo i svi ostali. I raspon vam je tu, najčešća zanimanja su za ugostiteljstvo, konobari, kuhari, sobarice i vozači u građevini, to su standardno zidari, bravari, tesari, zavarivači i tako dalje. Uoči današnjeg dana poslova djelatnici HZZ-a proteklih su dana obilazili i osječke srednje škole kako bi animirali mlade završnih razreda da dođu i bolje se upoznaju s onim što tržište nudi. Što tražiš, koji posao? Konobara. Jesi do sad već radio? Jesam, da. Pa nekih 10 mjeseci. Imaš neko odredište, neke želje gdje bi volio ići? Istra vjerojatno. Tražim posao. Što konkretno? Ili sezonski posao ili posao ovdje u Osijeku. Kakav, koji posao? Pa završila sam umjetničku školu, tako da nemam baš puno izbora, ali konobarenje, možda rad na recepciji i tako, slični poslovi. Među domaćom radnom snagom našao se i pokoj stranac. Nismo naletjeli na jednog Ukrajinca. Tražim za sebe posao. Što? Što? Ja mislim, ne znam, može na kuhanju, recepcioner, može što to drugije. Razmišljaju, da. Osim ovog događaja, HZZ se posljednjih godina na razne načine trudi smanjiti nesrazmjer ponude i potražnje na tržištu rada. Nastojimo aktivirati što veći broj domaće radne snage. Mi već znamo po našim anketama sa nezaposlenima koji će ići raditi u turističku sezonu, budući ona povlači veliki broj za zapošljavanje. Sva ulaganja u doškolovanja, preškolovanja i prekvalifikacije na području Osječko-baranjske županije i samoga grada Osijeka daju rezultate. Dokaz za to je prošla godina. Bilježimo rekordnu zapravo zaposlenost u 2023. i rekordno nisku nezaposlenost. Ono što želimo svakako naglasiti da se znači prosječno nezaposlenost smanjivala prošle cijele godine za skoro punih 1%. U ovom trenutku je u Osječko-baranjskoj županiji oko 93 tisuće zaposlenih. Broj nezaposlenih se kreće oko 13 i nešto tisuća do 14. To su brojke koje su dobre, koje su bolje nego prošle godine u ovo doba. Iz godine u godinu taj broj zaposlenih raste. U prošloj godini on narastao za gotovo 2000 zaposlenih osoba. U same susrete s poslodavcima organizirane su i popratne aktivnosti poput prezentacije učenika ugostiteljsko-turističke škole, radionice pod nazivom Sezonski poslovi, sezonski izazovi, gdje su dosadašnji sezonci iznosili svoja iskustva, te Pitajte nas, tu smo. Radionica na kojoj je bilo riječi o mjerama aktivne politike zapošljavanja, od uvjeta i novosti do procedure. Hvala vam što ste ove minute proveli s nama. Iduće druženje zakazujemo za iduću subotu.